Poštovani slušatelji, dobar vam dan. Slušate emisiju Štik u kojoj vodeći analitičar društveno-političkih događanja u Hercegovini Ivan Erez Šire uobičajeno komentira tri aktualne teme. Međutim, zbog svjetskog nogometnog prvenstva u Kataru i sutrašnjeg susreta Hrvatske i Maroka za treće mjesto, odlučili smo se samo za jednu temu, a to je Hrvatska na svjetskom nogometnom prvenstvu u Kataru. Šire, dobar ti dan. Dobar dan i pozdrav slušateljima. Hrvatska se, nažalost, nije uspjela plasirati u finale svjetskog nogometnog prvenstva. Izgubili smo od Argentine u polufinalu 3:0 i sada igramo za treće mjesto protiv Maroka, koji je u drugom polufinalu poražen od Francuske 2:0. Šire, prvo ćemo uraditi jednu kratku analizu utakmice s Argentinom, onda ćemo govoriti o utakmici između Hrvatske i Maroka. Poraz 3:0, po mnogima utakmicu odlučio 11 za Argentinu, prije toga nije sviran korner za Hrvatsku, poslije se, da kažemo, Hrvatska na određeni način raspala. Mi smo u prošloj emisiji, koja se može poslušati na našoj web stranici Radio Ljubuški Ba, najviše govorili o sucu utakmice i obojica smo kazali da se najviše plašimo suca Orsata. Šire, kako ti gledaš na suđenje i na utakmicu protiv Argentine, što je presudilo do prvoga gola, do 34. minute? Hrvatska je bila ravnopravna, čak i bolja, imala je više loptu u svom posjedu, Argentina je bila bezopasna. U 34. minuti 11 za Argentinu koji je promijenio sve. Da, u našoj analizi uoči utakmice na ovoj radio postaji ja sam možda bio malo i previše fokusiran na suđenje, pa su mi neki možda i rekli: Šire, neće Orsato smjet ništa, apsolutno ništa suditi, ni za koga, nego morat će po pravdi suditi. To je ipak svjetski događaj, polufinale svjetskog prvenstva u nogometu, najkomercijalnijeg, najgledanijeg, najboljeg i najpopularnijeg sporta na zemaljskoj kugli. Da, ali ne bez razloga sam fokusirao tu priču, jer mi je najmanju ruku bilo sumnjivo zašto Orsato, zašto VAR suci koji su tu bili, a i prije imamo neugodna iskustva s Talijanima VAR sucima, pa ako hoćete i sa Orsatom. I drago, ne znam sad da li u emisiji ili u privatnom razgovoru s tobom sam rekao, ako Orsato dođe u situaciju li-la da bude 11, znači pola-pola, možeš ga sudit, možeš ga i ne sudit. Život svoj dajem da će ga sudit. To se nažalost dogodilo. S tim što je ova stvar još gora, ovo nije bilo pola-pola. Ja sam, kad sam došao doma, gledao sam u jednoj atmosferi jednog velikog kafića utakmicu, pa sam kući, kad sam ostao sam u nekim poslije ponoćnim sitnim satima, na smart televizoru okrenuo nazad utakmicu i fokusirao se na taj 11 i u potpunosti se uvjerio, jer Englezi su odmah rekli svi u studiju BBC-a, nikakav ovo nije 11 i to tri nogometne legende, ikone britanskog nogometa. Ima jedna stvar u tri sporta koja je ista: rukomet, košarka i nogomet. Takozvani faul u napadu. Ako obrambena formacija, igrač, stoji s obe noge čvrsto na tlu, odnosno parketu ili travi, udara ga napadački igrač, to je faul u napadu. Ako se krećete i uzimate putanju napadača, vi sigurno pravite nepropisan faul koji se rigidno kažnjava. U nogometu 11 ako golman ga pravi u 16 metara. Ali fokusirao sam se na noge Livakovića. Obe noge čvrsto na travi, on stoji. Igrač Argentine puca, lopta ide prema praznom golu koje je Lovren, mislim, tu loptu uspio izbiti, ali nastavak poslije te lopte ide napadač argentinske vrste, udara u Livakovića, to jest sudar, ali to ni u kojem slučaju nije 11. Kao što su Englezi rekli,
faul u napadu. Zašto je to bitno? Ti si sad nešto spomenuo, Drago, do te 32. minute Hrvatska nije briljirala, ali nije ni Argentina. Čak mi je Hrvatska djelovala sigurnije i imao sam dojam da može 7 dana igrati, neće primiti gol. I onda se događa prvi propust, taj korner, netko kaže, pa zašto je bitan korner? Pa nije bitan u smislu što netko misli da bi Hrvatska dala gol iz tog kornera koji se dogodio preko Perišića, nego ga ne bi primila. Ove se akcije, odnosno tranzicije za prvi gol, 11-terac, ne bi ni dogodilo da je sudac Orsato svirao ono što se dogodilo, a to je korner. To je prva velika greška, neshvatljivo je. Orsato koji je bio udaljen samo 4-5 koraka od Perišića. Jako je dobro vidio, ako ne da je lopta u list noge udarila Argentinca, ali vidio je putanju lopte koja je išla pod čudnim kutom, padala na mrežu gola, što asocira na to da je nekog dirala. Dirala je moći samo mogla argentinskog obrambenog igrača. Dakle, korner koji on namjerno vidio i nije svirao, da hoće vrag biti veći u tranziciji, loše postavljanje naših igrača, Perišić i Guardiol su mu nešto prigovarali, u međuvremenu Argentinci stvorili brzu tranziciju, odjednom velika greška naših stopera, Argentinac izlazi sam i događa se ovo o čem smo pričali. Od te 32. minute sve je krenulo naopako. Voda je u potpunosti otišla na argentinski mlin, ono što oni vole, povesti 1-0 i onda formacijski, tranzicijski djelovat. Mi smo bili izgubljeni, znali smo da moramo dati gol, u svemu tome nismo se dobro snašli, ostavljali smo brdo prostora iza sebe, a Argentinci koji imaju uvijek dobru tranziciju su to kažnjavali i ispalo je ružnih 3-0, iako je moglo možda biti obrnuto da smo mi prvi put dali gol. Nažalost, ovo nije prvi put da nas suci sasijeku, tako je bilo i 2014. Sjetimo se Nišimure, sjetimo se i Pitane u finalu svjetskog prvenstva, dvije kardinalne greške i evo sada polufinale. Dakle, FIFA ne preza ni u najvažnijim utakmicama, ono dakle, otpada priča, pa znate, to gleda milijarde ljudi. Ništa to FIFA ne znači. Ako FIFA odluči nekog eliminirati, onda će se to dogoditi. I jedna još stvar, ja nisam nezadovoljan, mnogi su razočarani, naši igrači. Ja znam da jest razočarenje jer imate osjećaj da ste blizu titule prvaka svijeta. Do nje ne dođete, tako da će ovo polufinale biti, uvijek je to za 3. mjesto na svjetskom prvenstvu, sudar razočaranih, ali vrlo, o tom ćemo nešto kasnije, vrlo bitna je ta medalja, jer 3. mjesto dolazi medalju koja se spominje naredni 50 i 100 godina. 3. mjesto donosi medalju, evo šire malo, mala greškica u tvom izgovoru, znam na što si mislio. 3. mjesto naravno donosi medalju. Ja bi se sad samo kratko vratio i na utakmicu Francuska-Maroko, jer i tu smo imali, znači kad je Francuska povela 1-0, Maroko je imao jedno 10, 15, 20 minuta strašnu inicijativu, strašni pritisak. Dakle, taj francuski gol je promijenio igru. Maroko to sigurno ne bi bio u takvom naletu, u svemu tome da Francuska nije povela 1-0. To se dogodilo ovim 11-tercem koji je suđen za Argentinu. Dakle, da nije bilo toga 11-terca, tijek utakmice bi bio sasvim drugačiji, 100%. Tako je. I sada ćemo prijeći na ovu utakmicu za 3. mjesto. Nakon što je otvorila svjetsko nogometno prvenstvo u Kataru, utakmicom protiv Maroka, hrvatska nogometna reprezentacija će i zatvoriti ovaj svjetski kup protiv istog suparnika. Podsjećam, Hrvatska i Maroko su otvorili natjecanje u skupini F odigravši bez pogodaka. Hrvatska je imala posjed lopte 65%, ali samo 5 udaraca prema golu, od kojih tek 2 u okviru. Bez pravih rješenja u napadu i uz nekoliko dobrih intervencija Dominika Livakovića, Hrvatska je osvojila bod, u stvari i Maroko je osvojio bod, utakmica je završila 0-0.
Maroko se pokazao kao vrlo tvrda ekipa koja ne prima i ne daje puno golova. Na putu do susreta za broncu nisu primili gol od Hrvatske, igrali su 0-0, od Belgije dobili su i 2-0, od Španjolske s njima su igrali 0-0, Portugala su dobili 1-0, a Španjolska im nije uspjela zabiti gol ni u raspucavanju gdje su promašili 3 11-terca. Probili su ih tek Francuzi u polufinalu s 2 gola, evo o tome smo govorili. Novi hrvatsko-marokanski ogled očekuje nas sutra na stadionu Khalifa International. Biće to tek 4. put u povijesti svjetskih nogometnih prvenstava da se 2 reprezentacije 2 puta susreću na jednom svjetskom prvenstvu. Evo, napomenut ćemo i ko sudi utakmicu. Katarski sudac Abdul Rahman Al Yasim sudit će utakmicu, evo, koja, kao što smo rekli, igra se u subotu, dakle sutra od 16 sati. Ovaj 35-godišnji sudac je na svjetskom prvenstvu dijelio pravdu samo u jednom susretu, i to u prvom kolu skupine D, kada su Wales i SAD remizirali 1-1. Nakon toga je odradio tek posao 4. suca u utakmici Portugala i Urugvaja. Suca smo spomenuli ne zato što sumnjamo u njega, već to je, ne znamo puno o ovom sucu, kao što smo znali u Orsatu, ali izbor je stvarno sumnjiv. Evo, niko ni od najvećih sudačkih eksperata nije očekivao da će ovaj sudac, ne podcjenjujući ga, ili jedan ovakav sudac suditi utakmicu za 3. mjesto na svjetskom nogometnom prvenstvu. Šire, Maroko pokazao se kao odlična ekipa, odlično odigrao i utakmicu s Francuskom, teško primaju golove, iznenadili su sve, vjerojatno najveće iznenađenje ovoga svjetskog nogometnog prvenstva. Što očekivati sutra? Da, nogometni analitičari širom svijeta su prije polufinalnih utakmica rekli FIFA neće dozvoliti finale koje neće biti Francuska-Argentina. Dakle, nikako drugačije nego Francuska-Argentina. Ne može se dogoditi, čak ni teoretski, jer je tako FIFA odlučila da to bude, recimo, finale Maroko-Hrvatska. Malena Hrvatska i jedan dio iz arapskog svijeta, Maroko, koji nikad i nisu bili ovdje, ne samo Maroko, nijedna afrička reprezentacija nikad u povijesti nogometa nije bila u polufinalu. I onda da im netko dozvoli finale. Ne. I onda je bio taj Orsato i nismo to spomenuli, ali 2 puta vrlo sumnjive odluke suca utakmice Francuska-Maroko, koje je mogao sudac svirati kaznenim udarcima. Maroko je napravio jednu prosvjednu notu, a iz FIFA se nisu ispričavali, ali ispričnica je ipak došla u ovome sucu kojeg si ti, Drago, spomenuo, Abdulrahmanu Al Yasinu, 35-godišnjem mladom sucu iz Katra. I sad gledajte, najprije oni su... Ne, Marokancima se ispričao ovaj sudac Meksikanac, Šire. Ne. Ja govorim o FIFA, dobro znam, Drago, šta sam rekao. Meksikanac se rugao, jer je Meksikanac rekao napravite prosvjedno pismo FIFA pa možda ponovi utakmicu. Normalno da Meksikanac zna da se neće... On se rugao, nije se on ispričavao. Ma kako je, on misli da je savršeno sudio, a nije. Od ova 2, makar 11-terac je postojao, ali nije suđen. I sad FIFA uslugu daje Marokancima što ovoga Kataranina određuje, Al Yasina, 35-godišnjaka, da sudi utakmicu koja je isto tako velika i važna jer je za medalju 3. mjesto Hrvatska i Maroko. Gledajte koji je sad medvjeđa usluga i ovome Kataraninu data. On, ako bude neku grešku napraviti u korist Hrvatske, Arapi će ga razapeti. Jer i Maroko i Katar spadaju u taj uski krug arapskog podneblja i njemu nije svejedno kako će suditi, jer će mu sutra Arapi jednostavno prozivat će ga možda naredni 20-30 godina. I on će suditi pod jednom velikom presijom, čak i ako bude željet suditi korektno.
Ja sam isto siguran, ako u 16 metara Hrvatske nešto bude sličit na 11-terac, ne 11-terac, neka ako bude sličit, Alija Sin će ga sasvim sigurno svirat. Daj Bože da se prevarim. Zbog toga će Hrvatska morati biti duplo bolja od Maroka da pobjedi tu utakmicu, a neće biti lako, jer Maroko je isto sjajna reprezentacija, ali eto, teško je bilo protiv Francuza. Ako se, Drago, sjećaš, u analizi uoči polufinala rekao sam da jedina reprezentacija svijeta koja, iako tranzicijski sjajno djeluje, iako je izuzetno i napadački potentna, ali jedina na svijetu može odigrati bunker Catanaccio kao Helenio Herrera, nekada i Lenzo Bearzot s Italijom, to su Francuzi. Oni su 20 minuta igrali klasični bunker i čekali svoju tranzicijsku priliku, dočekali je preko fenomenalnog Mbappéa, a onda je njegov kolega na jednu odbijenu loptu i dar maru protivničkom 16-tercu Mbappéa iskoristio 2:0, doviđenja, gotovo. To su ti Francuzi nezgodni, ali Marokanci čak i u toj utakmici u nekim fazama su mene oduševili. Oni su ne samo fizički dobro pripremljena ekipa, oni su i taktično, tehnički vrlo jaki, potentni, vrlo nezgodni i nama neće biti nimalo lako. Tu utakmicu sutra od 16 sati dobit će momčad koja će manje biti izraubana, manje ozlijeđena, jer i u Maroku i u Hrvatskoj ima načetih igrača i teško je sad govoriti o sastavima jedne i druge momčadi. Mislim, i marokanski selektor i naš Dalić u ovome trenutku ne mogu biti sa sigurnošću sigurni tko će istrčati sutra u 16 sati. Vjerojatno će tu biti još nekih promjena, a već danas su neke najavljene. Ja jedino, nije da zamjeram Daliću, ali čini mi se prelako se odriče nekih igrača koji mogu sutra nastupiti. Siguran sam, ako može stisnuti zube, može igrati i Brozović, može igrati i Juranović, može igrati Pašalić, on će ih izgleda staviti na klupu ili neće nikako igrati. Kao malo su načeti, imamo obzira prema njihovim klubovima i tako dalje. To me malo razočaralo, jer ja osobno smatram da je ogromna razlika biti treći i četvrti. Rekli smo, treće mjesto donosi medalju koja se vječito opjevava i vrlo je bitno sutra dobiti tu momčad i treba se maksimalno fokusirati, izvesti najjači mogući sastav i svi ti koji budu igrat poginut, jer samo na takav način će moći sutra ispisati još jednu povijesnu stranicu hrvatskog nogometa. Možete misliti kolika je želja Marokanaca da uzmu to treće mjesto, jer nikada ni Azija ni Afrika nije imala trećeg na svijetu. Jednom je bilo sramotno u Sjevernoj Koreji, Japanu, prvenstvo svijeta, gdje je na jedan sramotan način pljačkano sve u korist Južne Koreje, koja je sasvim slučajno došla do polufinala. Tamo je poražena, iako se radilo ispod prosječnoj momčadi. Doslovce je sramotno bilo kako su suci sudili za Južnu Koreju, ali znači ni Azija ni Afrika nikad nisu u povijesti imali trećeg na svijetu. Povijest može ispisati sutra Maroko. Ako bude treći i uzme ovu broncu, to će biti najveći uspjeh ne samo arapskog, nego i afričkog i azijskog svijeta. Šire, evo, spomenuo si, kod nas su, kao što znamo iz medija, sa portala, dobro izraubani, čak vuku neke lakše odljede, Juranović i Brozović, pa i neki drugi igrači. Evo, ti kažeš da bi stavio u sastav, međutim znamo da se uvijek kaže da igraju oni najspremniji. Ja vjerujem da će Dalić i sutra staviti one koji su najspremniji. Drago, Vrsaljko je na svjetskom prvenstvu 5 utakmica odigrao sa blokadom u koljenu. Lovren je igrao ozlijeđen. Dobro načet čak i Luka Modrić, ali svi su oni stisnuli zube, i Lovren isto tako, stisnuli su zube, igrali i došli umalo do toga da ne postanu svjetski prvaci. Dakle, izgubili smo od Francuza u finalu. Govorim o važnosti utakmice, a ovo je za mene, ne znam kako za koga,
ali ovo je za mene izuzetno važna utakmica, jer ne znam kako će se snaći Stanišić na desnome boku, to će biti njegova prva utakmica, nažalost on u Bayernu je debela rezerva, netko je spomenuo neki dan, cijelu sezonu u Bayernu ima samo 50 minuta, debelo premalo, čak i za njegov veliki talent, i pitanje ga sad staviti u jednu važnu utakmicu sa krilni bočni pozicija je Maroko izuzetno opasan i to jeste opasno, a kako Broza tek u trkačkom smislu nadomjestiti? Lovro Majer je sigurno potentan igrač, vrhunski vezni igrač koji će, samo je pitanje vremena, zauzeti jednu od važnih rola u veznom redu hrvatske vrste, ali nije orator, nije trkač, niti ima pluća Marcela Brozovića. Ne znam kako ćemo to nadoknaditi, tu treba biti vrlo oprezan. Svi smo vidjeli da Maroko ima najveći forte u tome što je vjerojatno fizički najspremnija momčad na ovom svjetskom prvenstvu, ali činjenica je da i oni imaju nekoliko ozlijeđenih igrača, činjenica je da su oni psihofizički, emocionalno i fizički znači izraubani i vrlo će bitno sutra biti tko će ući spremniji psihofizički u taj fajt, a meni je kao navijaču Hrvatske se nadat da ćemo mi to bolje prihvatiti stanje činjenično koje će se događati iza 16 sati. Da kažemo nekoliko riječi o nedjeljnom finalnom susretu između Francuske i Argentine. Vidjeli smo nastupe jedne i druge momčadi do sada, znamo i rezultate, evo da ne ponavljamo sve što su oni postigli. Međutim, što je kod mene sumnjivo, što mi je indikativno, Argentina do sad bez neke velike napadačke igre 4-11-terca. Suci su je mazili gotovo u svim susretima. Francuzi uobičajeno nekoliko utakmica teško dobili, jednu čak i izgubili, gdje im nije bila potrebna ni pobjeda ni bod, ali po meni pokazali ipak više od Argentine. Za mene su lagani favoriti u ovoj utakmici. Šire, što ti misliš, što će biti u nedjelju? Da, moram reći, predsjednik Nogometnog saveza Argentine je lobirao kod njegovog, ajmo reći, sunarodnjaka Infantina, iako je Infantino Talijan, a predsjednik Nogometnog saveza Argentine je Argentinac, da finale sudi Orsato jer je to zaslužio odličnom sudačkom izvedbom u polufinalu. Pa vidi, molim te. Da, zaboravio sam reći za Orsata. Znate po čeme, poštovani slušatelji, možete znati kad vas netko pokrade u svijetu nogometa? Ako se sjećate poslije tog vrlo dvojbenog 11-terca, bilo je nekoliko prekršaja na 60 metara od gola Hrvatske za Hrvatsku koji su dvojbeni. Ono, sudac, kontakt je nekakav i obično to suci ne sviraju, ali Orsato je svaki dodir Argentinaca i Hrvata svirao kao prekršaj za Hrvate. I tu je bio vrlo odlučan, rezolutan, prijeti žuti kartonom argentinskim reprezentativcima, kao ovo je prekršaj, šutite, iako uopće nije. Ali treba se vaditi. Iako te žute kartone nije vadio. Ma ne, on je kao prijetio, eto vidite, ovo je 100% prekršaj i ne pametujte, sklonite se, inače ću vas kazniti. Pa to je ništa drugo nego gluma. Loša, hollywoodska, pa čak i ona indijska, bollywoodska gluma loša, a mi iskusni u nogometu dobro znamo što to znači. Znači, maznuo sam 11-terac, ali sad ću malo gurat za vas, ali ne svirati prekršaj na 20 metara, nego na 60 od gola. I po tome. I zamislite, Argentinci ga guraju, pa zaslužio je čovjek finale, ali Infantino nije baš toliko bezobrazan i lud da radi protiv sebe, i Poljak Marčinak, jedan vrhunski sudac koji ne dolazi iz najjače nogometne sile svijeta, Poljaci su osrednja nogometna vrsta, ali i na ovom svjetskom prvenstvu su bili, ali po mnogima Marčinak se smatra među 3 najbolja u ovome trenutku suca na zemaljskoj kugli.
s razlogom je dobio tu veliku čast suditi finale najznačajnijeg ne nogometnog nego sportskog događaja i kad se radi o finalu svjetskog prvenstva to nije više najvažniji sportski događaj svijeta nego u tom trenutku najvažniji događaj svijeta. Marčinak je dobio tu čast i vjerujem bez obzira na sve priče da FIFA i svijet po svaku cijenu želi ovog malog zelenog, tako su nekad Maradonu zvali, a sad Mesija, vanzemaljca, konačno da dobije to titulu prvaka reprezentativnog svijeta, da bi dobio aureolu, krunu najboljega svih vremena i sada ga mnogi smatraju da je bolji bio i od Maradone i od Pelea, a samo mu fali titula prvaka svijeta. Ne vjerujem da će Marčinak u tu igru ući i ja vjerujem u ipak korektno suđenje, jer nisu dilajleni Francuzi i oni imaju vrlo, vrlo jak uticaj u svijetu nogometnome, na koncu konca oni su i aktualni svjetski prvaci. Što se tiče same utakmice, da se apostrofira, sudar zaista dvije momčadi, s tim što Francuzi ipak imaju jači i bolji roster, jer gledajte koliko su Francuzi jaki i koji oni roster imaju i što sebi sve mogu dopustiti. Zamislite uoči svjetskog prvenstva da Hrvatska u veznom redu ostane bez Modrića, Brozovića, Kovačića i recimo Ivana Perišića. To je smak svijeta za nas. Pa kakvo polufinale, nema nikakve prigode da bi to mogli dohvatiti. Zamislite, oni ostanu bez kompletnog veznog reda od Kantea, Pogbe, koji uvijek sjajno igraju, bolje za reprezentaciju nego za klubove. Pa onda jedan vrlo potentni igrač, Nkunku, isto tako ozlijeđen i osvajač zlatne lopte Karim Benzema iz nekih čudnih, očito ne radi se ozljedi, razloga ne bude na svjetskom prvenstvu. Bez takva 4 igrača i oni igraju finale, da ti pamet stane. Ali zato tu je Chouameni iz Reala, tu je Rabiol, tu je Gaudenci, pa i Griezmann se povlači u taj vezni red, pomaže, ništa nisu izgubili na potentnosti, a kad imate Mbappéa, onda uvijek ste jaki. I Giroud. Dobro, Giroud je napadač. Sumnjam da bi Benzema bolje igrao Giroud izvredan. Problem Benzeme nije njegova kvaliteta, on je uvijek među 3 najbolja svjetska napadača. Nije Mbappé, ali mogu slobodno reći odmah iza njega. I Haalanda, kojeg nažalost nema jer igrao u nejakoj nogometnoj vrsti Norveškoj, to je njegova tragedija, takav igrač koji možda nikad neće vidjeti svjetskog prvenstva, a zaslužuje ga. Ali problem je Benzema karakter. Od prije s nekim igračima Liona tu bilo problema i tu su bile razne seksi afere, neredi međuljudski i Didier Deschamps je vidio kad je god tu Benzema neredio u reprezentaciji. Komično je bilo ovih dana vidjeti, naime, ako mislite da je ozlijeđen Benzema, ma kakvi, on je jučer igrao za Real jednu utakmicu i to 90 minuta. I on je rekao novinarima, ja sam u potpunosti spreman. I on je, zanimljivo je, još uvijek u rosteru francuske reprezentacije među 25-6 igrača. On je prijavljen i sada je on tu. I on može večeras poletjeti i da sutra bude u finalu. Ali Deschamps ga neće zvati. Mislim da mu je čak osobno telefonom poručio neka te tu gdje jesi. A on ga je zvao kao zdrav sam, potpunosti zdrav. Ne, neka te tu. Dakle, pravi im nered. Očito je da je dobra psihofizička klima u francuskoj repki, ja vidim kako se oni ponašaju, nema problema, djeluju i psihički i fizički kao da su opet u stanju ponoviti ono što su uradili prije 4,5 godine kad su savladali Hrvatsku, doduše uz pomoć suca, ali definitivno Messi je Messi. Iako je dobro igrao protiv Hrvatske, on nije na razini od prije par godina, iako pokušava sve i pokušat će sve da pokuša osvojiti ono što nije nikada titulu prvaka svijeta, ali ja uvijek kažem, kad imate jednoga Mbappéa, možete igrati i loše, ali se do zadnje minute možete nadati nekom njegovom bijegu, čudu i pobjedi. Biće zanimljivo. Ja sam u zadnjoj analizi rekao, lukavi selektor Argentine je rekao
kao dva su mi sigurna igrača Di Maria i pogotovo Messi. A ja sam rekao u emisiji, siguran sam da neće Di Mariju protiv Hrvatske staviti, nego će staviti Pecelju ili nekog drugog, jer mu treba orator protiv Hrvatske, a ovaj je neradnik. Vrhunski realizator, ali neradnik Di Maria, i iako je najavljen prekosutra da će igrati u prvom sastavu, glavu bi svoju dao da Di Maria neće započeti utakmicu protiv Francuza, jer im trebaju ti oratori protiv Francuza. Zamislite ostaviti Dembeleu s desna ili lijevo Mbappeu prostora, to bi bilo poginuće na početku utakmice za Argentince, zato on će postaviti uglavnom pitbull terijere i normalno svemogućega Mesija, pa što se izrodi, ne bi me začudilo da jedan veći dio utakmice rezultat bude 0-0, možda griješim, rani gol bi sve okrenuo na glavu, ali bojim se da će ta utakmica dugo biti 0-0 i teško mi je prognozirati, tu je 50-50, ako bi zaista mrvicu nekom dao milimetar neke više prigode, to bi bili Francuzi. I šire za kraj još kratko da se osvrnemo na jedan događaj, a to je da će Hrvatski nogometni savez u suradnji s Vladom Republike Hrvatske, gradom Zagrebom, organizirati u nedjelju svečani doček Hrvatske nogometne reprezentacije nakon velikog uspjeha ostvarenog na ovom svjetskom prvenstvu u Kataru, pa bilo to 3. ili 4. mjesto. Za mene osobno, a i za većinu ljubitelja nogometa, ovo je veliki uspjeh Hrvatske nogometne reprezentacije. Vatreni će sletiti u zagrebačku zračnu luku Franjo Tuđman u nedjelju u 17:10 i zatim krenuti prema trgu Bana Jelačića istom rutom kojom su putovali nakon osvojene srebrne medalje 2018. u Rusiji. Završno odredište svečanog dočeka bit će glavni zagrebački trg na kojem će biti postavljena pozornica na kojoj će uz prigodan program biti dočekana jedna od najboljih nogometnih reprezentacija na svijetu. Pa normalno. Evo, malo o dočeku. Normalno da ti naši momci zaslužuju sve počasti, jer doslovce je neshvatljivo u samo 4 godine 2 svjetska prvenstva, Hrvatska 2 puta se najprije plasira, a onda ulazi među 4 najjače reprezentacije svijeta. Država sa 3,9 nepunih miliona stanovnika, to je pola Berlina, da ti pamet stane. To je strašno i ako bude 3. mjesto i medalja, sjajno. Ako bude i 4. nema veze, opet sjajno, i ti momci su zaslužili sve to što im se sprema u nedjelju. Ako bi bio kritizerski malo nastrojen, samo jedna mala kritika organizatoru, tajming nije dobar. Ako je tajming, ako sam dobro vidio, 17 sati, to je vrijeme odigravanja najvažnije utakmice ne samo svjetskog nogometa, nego svjetskog sporta. Igra se finale prvenstva svijeta u nogometu između velikih reprezentacija Francuske i Argentine. Možda je taj tajming trebao biti pomaknut na 19 sati, hvala Bogu imamo svjetla, nije problem i do kasnih sati da se ostane. Mislim da tajming nije dobar, pogotovo većina onih koji će... To je vrijeme kad će sletjeti u zračnu luku. Ali dok dođu do glavnog trga, vjerojatno će finale već biti završen. To sad špekulacija, jer rečeno je u 17 sati. Šta je to u 17 sati? Za pola sata se dolazi sa aerodroma do trga, ali ne mislim da će ovog puta biti onakva gužva kao što je bilo prije 4 godine, kada su nekoliko sati se probijali autobusom navijači sa aerodroma Franjo Tuđman do središnjeg trga. Ovoga puta oni će, gotovo sam siguran, za manje od sat vremena doći. Zato bi volio da je malo pomaknut. To je organizator morao predvidjeti. Ono što bi moglo biti dobro, mislim da u nedjelju neće biti kiše. Neće ova luda kiša koja je danas, a čujem možda i sutra padati. U nedjelju ne bi trebalo biti kiše i to je velika vijest, da makar ljudi u jednoj pravoj nogometnoj atmosferi i uz normalne vremenske uvjete prisustvuju jednome pravome događaju, da se pozdrave ti naši sjajni nogometaši, pogotovo što će nekima od njih biti ovo vjerojatno, nažalost, i zadnje svjetsko prvenstvo, jer zub vremena uzima svoj danak
na ljudima, ne možete vječito biti vrhunski profesionalac i prije ili poslije svi će se morati oprostiti od ove najljepše nogometne, odnosno sportske igre na svijetu, a nogometa. Evo, ja bi na kraju emisije čestitao hrvatskim nogometašima i svima koji su oko reprezentacije, stručnom stožaru i ostalima na sjajnom uspjehu koji su postigli na ovom svjetskom nogometnom prvenstvu. Zaželio bi im uspjeh u utakmici protiv Maroka i da osvoje 3. mjesto, iako sam ja osobno, a vjerujem i većina ljudi, zadovoljni ako budu i 4. Oni su postigli više nego što smo od njih očekivali. Šire, želiš nešto još reći? Da, dakle svi imamo prigodu da igrački još jednom ove genijalne ljude i igrače pozdravimo vrlo brzo, za svega 2-3 mjeseca. Tu u našem neposrednom susjedstvu u Splitu počinje kvalifikacije za europsko prvenstvo i prva utakmica je Hrvatska-Vels na Poljudu i prilika da još jednom te naše divne ljude dočekamo na rasprodanom Poljudu i u raspjevanoj atmosferi, ne toliko radi Velsa, on me toliko ne interesira, nego upravo radi tih momaka koji su zaslužili i na nogometnom polju da i za svega 2-3 mjeseca tu u našem susjedstvu još jednom svojski kao i do sada pozdravimo. Šire, zahvalit ću se i tebi na ovim komentarima. Poštovani slušatelji, hvala i vama što ste bili s nama u još jednoj emisiji Štik. Slušajte nas ponovo u idući petak u ovo isto vrijeme od 13 sati i 15 minuta, a danas i dalje ostanite s nama uz naš program na 99,4.